Neposredno pred krunisanje Nikola Petrović kaže: Crnogorska kraljevina je odjek silne životne moći jednog hrabrog i valjanog naroda, koji se pokazao sposoban za napredak i za jačanje i održavanje svoje države. Uzvišenje Crne Gore na stepen kraljevine prirodna je posljedica vjekovne slobode ove zemlje, njene prošlosti, njenih žrtava i priznanja koje je stekla kao pouzdan oslonac evropske prosvjećenosti na Balkanu. Mislim, ne bi bilo pravo kad bi se to odlikovanje uskratilo narodu s takvim vrlinama i zemlji sa takvom prošlošću i takvim kulturnim zadatkom. Crna Gora kao kraljevina računa na još jaču potporu od strane prosvjećenog evropskog javnog mišljenja, da bi sa još više volje i ljubavi uzela udjel u mirnom i kulturnom radu.